Fiat 500 lani je proslavio 60 godina od predstavljanja prvog modela i 10 od aktualnog s retro dizajnom koji je u međuvremenu vizualno i tehnološki osvježen. Bitno je reći kako Hrvati dobivaju najopremljeniji Fiat 500 od svih europskih tržišta. Uvoznik je složio baš jedan posebni model Launch Crow koji ima apsolutno sve. A nasmijano lice modela 500 dobilo je još više vragolasti izraz. Prednji kraj više namiguje zahvaljujući novim letvicama, poznatim brčićima i braniku, koji zaokružuje trodimenzionalnu rešetku. Još atraktivniji, još pozitivniji, još više 500. Smjeli stil vanjštine upućuje i na renoviranu unutrašnjost za koju kažu da je profinjena, elegantna i jednostavno praktična za upotrebu. Pa idemo vidjeti je li istina sve što kažu. Moram priznati da mi se u unutrašnjosti najviše sviđa mjenjač koji izgleda kao da je riječ o automatskom, ali nije. Riječ je o automatiziranom mjenjaču EasyLogic s 5 stupnjeva. Brzine se mogu mijenjati ručno ili automatski. Za razliku od klasičnog ručnog ili automatskog mjenjača, kod automatiziranog stupnjeve prijenosa uključuje elektrohidraulički mehanizam kojim zapravo upravlja elektronika. A sada je vrijeme da ga probamo i u gradskoj vožnji, a tu će mi se pridružiti moja kolegica Iva Leko, tako da idemo najprije po nju pa ćemo vidjeti što ona ima za reći za Fiću. Iva, bok, drago mi je da si pristala na moj poziv. Ja sam naime dobila najopremljeniji Fiat 500 na testovu vožnju i nekako mi se učinilo da bi bilo najbolje da tebe pozovem u goste, da se mi provozamo, malo se i podružimo. Ako imamo obje puno posla, pa onda se ni ne stignemo družiti. A ti si mene pozvala zato što sam ja inače poznata po svojoj vožnji. Da, nećemo sad reći kakvoj, ali dobro, možeš ti sama predstaviti se kako voziš, nema si brza, potrebe. Spora. Pa zapravo onako neka umjerena, ja sam ipak majka, pa onda to je onako sve po pravilu. Evo, mi ćemo ovako, stavit ćemo ovdje u eko vožnju. To ti je jedan gumb koji ti znači za ekonomičnu i ekološku vožnju. Kako ti se sviđa? Zanimljivo. Jako mi se sviđa, zapravo onako kad sam sjela u njega, vidim se o njemu, samo što, stvarno? Eto... Da. Da? Da. Nekako sad, s obzirom na moju situaciju trenutnu, pošto imam dva sina i psa, mislim da bi mi ovo mogao biti drugi auto i za drugi auto bi mi bio idealan. Ali zapravo kada sam ga prvi put vidjela, zamislila sam sebe onako, kad sam tek položila, s 18-19 godina, kao moj prvi auto iz nova. Prisjećajući se nakratko studentskih dana, nastavile smo vožnju gradom, u kojem se ovaj ljepuškasti Talijan savršeno uklopio. Motorna opcija ovog modela je četverocilindrični benzinac 1200 kubičnih centimetara, što je za uske i užurbane gradske ulice više nego dovoljno. Znači, imati automatsku klimu, iako je vani 30, nama je, moraš priznat, ugodno. Nama je 19. Da, imamo LED-dnevna svjetla. Alu naplatke, ako ti to išta znači. Ne, malo mi to možeš objasniti. Ma nije potrebno sada. Bitno je da ima. Ima. Ima ti panoramski krov. Da, to je super. Da, s time da imamo ovu tu mrežicu, pa je pomaknemo ovdje. Ako nam je previše, možemo ti to vratiti. Znaš što se meni najviše zapravo ovdje svidjelo? Što? Ovaj ekran ovdje, to mi je Eto onako... ti je ekran, ti je touch. Na touch, touch super. Mi je i super mi je što nije sve na touch, isto neki automobili u današnje vrijeme imaju apsolutno sve na touch, to mi je opet previše. I zapravo za vrijeme vožnje mi oduzima dosta pažnje, samo razmišljam gdje sam što taknula. Da. Pa mi je bolje ovdje, imaš radio, imaš nekakve osnovne funkcije i to je sasvim dovoljno. Dovoljno. I imaš da. Radio s USB utvorom i Bluetooth. Znači sve ima? Da. Ima nešto što mi nećemo isprobati, bar se nadamo današnjoj vožnji, a to ti je 7 zračnih jastuka. Wow. To mi moraš vjerovat na riječ. Da, gdje stanu svih 7? Okolo. Svuda oko. Vjerovat ću ti na riječ. Na našu sreću, zračne jastuke nismo testirale, ali zato je, nažalost, vrijeme proletilo. Ljepuškasti Fiat 500 uspješno je prošao naš mali gradski test.